život je ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Dobrodošli u naš YouTube kanal. Svi koji se niste pretplatili, imate priliku sada. Čekaju vas novi videi. Danas ćemo pričati blagdan o blagdanu Svete Marije Magdalene. Znači, 22. srpnja je i crkva slavi blagdan Svete Marije Magdalene. U Novom Zavjetu i apokrifnim spisima, opisima je kao učenica... Je kao učenica Isusa Krista, a sva četiri evanđelista spominju je kao svjedokinju Kristovog uskrsnuća. Evanđelist Luka spominje Mariju Magdalenu u skupini žena koje su pratile Isusa u njegovom apostolskom radu. Marija je bila uz Isusa u najtežim trenucima njegova života, zajedno s blaženom djevicom Marijom. Bila je pod Isusovim križem na Kalvariji. Sveti Ivan Evanđelist, vjerni svjedok tih strašnih i teških dana, piše: uz križ su Isusov stajale majka njegova, zatim sestra njegove majke Marija Kleofina i Marija Magdalena. Prema Svetom pismu, bila je žena koju je Isus izliječio od teške bolesti i istjerao iz nje 7 zlih duhova, otvarajući joj putove vjere i ljubavi o kojima nikad nije niti sanjala. Ista ta ljubav potakla ju je probdjeti čitavu noć pred Isusovim grobom. Marija je stajala vani kod groba i plakala. Zaplakana zavir je u grob i ugleda dva anđela u bjelini. Upitahu je zašto plače, a oni im odgovori: uzeše gospodina mojega i ne znam gdje ga staviše, piše Sveti Ivan. Isus ju je tada upitao zašto plače, a ona ga nije prepoznala. Kad ju je zazvao imenom Mario, ona se okrene i reče mu na hebrejskom rabuni, što znači učitelju. Marija je bila prva glasnica uskrsnuća uplašenim apostolima prema izričitoj želji Pape Franje na svetkovinu srca Isusova 3. lipnja 2016. objavljen je dekret kojim se slavlje Svete Marije Magdalene uzdiglo na razinu blagdana u općem rimskom kalendaru. Evo, dragi moji, to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio ili ste iz njega nešto naučili, eto, molimo vas da ga lajkate, dijelite i subscribeite se na naš kanal koji glasi Gordana i Dražen. Mi se vidimo u sljedećem videu.